Da kažem, pjesma slijedi kao rođendanski poklon. Nju će otpjevati Lejla Čaušević. Naravno, aplauz. Znate kako nam je lijepo bilo uz njene interpretacije prošlog petka, pa nema razloga da i ovog petka ne uživamo. Lejla, dobroveče, dobrodošla. Kojom pjesmom ćeš nas počastiti večeras? Idem tamo gdje je sve po mom. Idemo i mi tamo gdje je sve po našem, izvoli. Hvala. Ko je kralj, ko pleše sam, sve tajne ovog karnevala znam. Muči me samo da li tu sam gost, možda i moje lice krije lice još. I čemu strah, i čemu sram, ja neću više čekati ni dan. Galama zove, ali neću s njom. Idem tamo gdje je sve po mom. Da ne poludim, da ne mislim, da ne čujem i ne vidim, da ne izgorim u sjaju tom. Idem tamo gdje je sve po mom. Da ne poludim, da ne mislim, da ne čujem i ne vidim, da ne izgorim u sjaju tom. Idem tamo gdje je sve po mom. Hvala. Tako je to kad se radi uživo, uvijek se dešavaju takve stvari. Naravno, Lila, ti si navikla na i nepredviđene situacije da pjevaš i na suho, navikli smo na to da pjevaš uživo. Hoćemo li Lilu čuti kasnije ili ne? Mislim da bi to bilo za sada, ali naravno ti ćeš uvijek biti vrlo drag gost u našim sarajevskim večerima. Pokazala da je pravi dijamant i kada nestane muzike, Lejla uvijek nastavi pjevati. Molim vas još jedan aplauz za Lejlu Čaušević. Hvala puno svima. A mi ćemo se kratko vratiti na